Jasnite kako su otvorili u proceduri, dakle, to kršenje ustava nakon 18. ožujka, tada ste upozorili da ne smije biti kandidat na listi, što nije bio, no koje su tu bile, znači, kako ste to uvijek? Dakle, on nije bio kandidat na listi, upravo ste, ali je istupao kao budući predsjednik, odnosno kao budući predsjednik vlade. Više puta jasno je rekao da neće poštivati upozorenje Ustavnog suda i kontinuirano ga je kršio višekratno ponovljenim izjavama da on jest u kampanji i to kao budući predsjednik vlade, te prezentirajući pri tome politički program i članove svoje buduće vlade. Dakle, imamo nepobitne javno dostupne izvore iz kojih to proizlazi. Dakle, nije bitno što on, samo što je govorio, nego je bitno što je on djelatno sa svojim ponašanjem i postupanjem tako nastupao. To je ključno. Anja Peković, Nova TV. Dakle, Milanović ne može biti mandatar ni u jednom slučaju zato što nije dao ostavku na vrijeme. Je li to točno? Upravo tako. Nije dao ostavku nakon upozorenja Ustavnog suda, a nastavio je nastupati i ponašati se kao sudionik u izborima. To je ključno. A sudionici procesa koji govore da će otići Milanoviću sa određenim brojem potpisa, što onda s njima? To je njihov problem. Dakle, to je još jedna situacija koja je nastupila sad nakon izbora. Dakle, ovo se sve odnosi sa jučerašnjim danom. Nakon izbora, dakle, ne može predsjednik Republike konzultirati se sam sa sobom oko povjeravanja mandata. Dakle, ne može, dakle, jučer smo čuli izjavu da će, da je skupio, ne znam, 50 i nešto potpisa, da ima 50. Ne može predsjednik Republike sam sebi skupljati potpise ili se davati predsjedniku Republike potpisi za njega kao mandatara. To je nespojivo. To je apsolutno nespojivo. Ali što zakonodavno ponašanje zapravo SDP-a? SDP je postupao sukladno u upozorenju Ustavnog suda i mi u odnosu na SDP-ovo ponašanje nemamo do sad nikakve primjedbe. Opet me pitate hipotetska pitanja, ja govorim, ovo je stanje sa jučerašnjim danom. Javno će vam biti objavljeno od ovog trenutka, sve piše, sve što sam rekao, sve je to jasno napisano u ovom upozorenju i svi su se dužni toga pridržavati. Mislim da sam na to odgovorio. Dakle, ponovo ponavljam. Predsjednik Milanović se sa svojim ponašanjem suprotnim Ustavu sam doveo u situaciju da se isključuje iz mogućnosti da bude mandatar i s političke stranke koji su ga do sad podržavali, će ga podržavati, toga moraju biti svjesni. U slučaju potrebe Ustavni sud će o tome donijeti posebnu odluku. Dakle, mislim da sam više nego jasan. Oprostite, ako ste znali, znači, iza 18. ožujka kada je krenula kampanja da Zoran Milanović krši prvo Ustav i da neće samim time moći biti niti mandatar, zašto ste niste oglasili prije izbora, jer je to dovođenje u zabludu birača, koji su velika većina glasali, onda vjerujući da će Milanović postati mandatar? Dakle, nismo htjeli prije izbora ni na koji način se oglašavati, upravo zato da ne bi utjecali ili ovako ili onako na volju birača. Ne utječemo, sigurno. Volju birača mi nećemo dirati. Dakle, nismo htjeli svojim postupanjem na bilo koji način utjecati ili da se stvori percepcija da utječemo. Mi smo svoje rekli upozorenjem od 18. Mi smo svoje rekli. I nije bilo potrebno da se svaki dan javljamo i procjenjujemo svaku pojedinu izjavu. Sve je bilo jasno. Međutim, vi znate da sad nakon izbora Ustavni sud može poništiti rezultate izbora ako se radi o protupravnom ponašanju koje je bitno utjecalo na rezultate izbora. Naša je ocjena u ovom trenutku da neovisno o ustavno-pravno neprihvatljivom postupanju predsjednika Republike te nepoštivanju upozorenja, to ne dovodi u pitanje volju birača i izraženu na izborima 18. Drugim riječima, on je povrijedio, on je doveo u pitanje regularnost izbora, ali ne do tog stupnja, do te mjere da bi Ustavni sud poništio iz tog razloga izbore. Dakle, Ustavni sud neće iz tog razloga poništavati
ove izbore zato što je predsjednik u tom protuustavno nastupa, jer ocjenjujemo da to postupanje nije tako da je ključno utjecalo na regularnost izbora, jer su birači znali kakav je stav Ustavnog suda, birači su znali da se radi o protuustavnom ponašanju i onda su o tome donijeli odluku i mi smatramo da nema potrebe, nema ustavnog temelja da bi mi poništavali izbore zbog toga. Jer nije bitno utjecalo na rezultat izbora. Dakle, poštujemo volju birača, a da smo reagirali prije, naša je procjena bila, iako smo o tome razmišljali isto, razmišljali smo, bilo je takvih razmišljanja, međutim, naša je procjena bila da bi reakcija prije upravo bila suprotna, da bi na taj način utjecali na volju birača, to smo htjeli na svaki način izbjeći. Ali to ne znači da možemo tolerirati protuustavno ponašanje najviših državnih dužnosnika, u ovom slučaju predsjednika Republike, jer onda Ustavni sud ne treba. Šta će Ustavni sud koji tolerira protuustavno ponašanje i ne može na to reagirati i nema alate na to reagirati? Takav Ustavni sud nije potreban. Prema tome, ja sam svjestan i itekako težine ove odluke, svjestan sam i svoje osobne odgovornosti i odgovornosti svih nas sudaca i sutkinja koji su donijeli ovu odluku i jako dobro smo bili svjesni i jako dobro znamo čemu ćemo biti izvrgnuti sad nakon ove odluke. Međutim, mi ne sudjelujemo u reality showima, mi smo ustavni suci koji su prisegnuli na vjernost Ustavu i mi se moramo držati Ustava. I nikakve prijetnje ni zastrašivanja ne mogu imati utjecaj na Ustavni sud, a moram isto tako reći, biti jasan, da to što je predsjednik govorio o nama, ni na koji način nije utjecalo na ovu našu odluku. Dakle, njegove izjave o nama kao osobama, stručnjacima i tako dalje, to je potpuno nebitno. Mi nismo reagirali zato što smo se naljutili na predsjednika. Bože slobode. Mi nismo reagirali samo isključivo iz razloga što predsjednik Republike nije poštivao naše upozorenje i što nije postupao sukladno Ustavu.